pozicije za 1-0. Казано гости, 1-1. Čekoli, presta. Nego, ej. Prestop. Izgleda spojata greška. Filipe, pa poarno a šut puti. Filip, pa poarno da šut puti. Nervozan napravo. Pata golman. On the goal. Sami imate igračku to. Hey!
топка, браво, не важно. Много добро. Наша топка. Добра комбинация. И ще по-прекрасен гол и от коментарите отпочени 2-2. Тайм-аут. Судовски тайм-аут. Играта продължува. Взимай. Няма гол. Гол на Скай. Една от последните акции на Поднакова. Трябва да имате фаул. Даневски! Пенал.
Ako ima slobodan udar, treba visoko rasvjeti. Gdje krajama ima slobodan udar, treba visoki rasvjeti. Zbijte se! Zove 57 godina. Nema pravo da podava, ja mislim. Posljedni napad, znači, direktno treba da se štelim dođe i završi prvo uvreme. Kraj, ova ne se priznala, znači završimo prvo. 3:3, sve vrak je mene početak na prvo uvreme.